Evo, želja mi je predstaviti ovaj kamp. Kamp je Zelena dolina i on se nalazi 11 km od Petrinje. Stvarno je jedno lijepo mjesto, Bogom dano mjesto. Mjesto u kojem čovjek može naći mir svojoj duši i svome srcu, može proizvesti mnogo toga za svoj unutarnji život. U Zelenoj dolini organiziramo kampove za djecu, za mlade, za očeve i sinove, za umirovljenike, a ove godine želja nam je po prvi puta organizirati kamp za majke i kćeri. Vjerujemo da je to potrebno za bolje učvršćivanje odnosa između majke i kćeri, za produbljivanje odnosa, za razmjenu iskustava sa drugim mamama, kćerima. Želja nam je da uz kršćanske vrijednosti produbiti svoj odnos međusobno i sa Bogom. Taj kamp bi organizirala 9. do 11.9. Želja nam je da se odazovete i srdačno ste dobrodošli. Glavni cilj onoga što mi radimo i činimo je navještanje evanđelja radosne vijesti o Isusu Kristu. Želja nam je da mladi ljudi, i ne samo mladi ljudi, nego svi ljudi koji dođu u Zelenu dolinu, susretnu se sa najvažnijom vijesti o vječnosti. Vjerujem da ova pozivnica za vas da dođete na ove kampove u Zelenu dolini bude prekretnica vašeg života, a isto tako da radost druženja sa drugim vjernicima, sa drugim prijateljima, drugim ljudima, možete obogatiti svoje životno iskustvo.